Crnogorska država bi, poput njemačke vlade i naroda koji su se suočili sa svojom odgovornošću za holokaust, morala da se sjeti svojih dana žutih traka s početka 1992. godine, kada su iz Crne Gore deportovani izbjegli Bošnjaci. To je ocijenio novinar i publicista Šeki Radončić, koji je kazao da današnji dan sjećanja na holokaust podrazumijeva prije svega odavanje počasti žrtvama nacizma, ali i podsjećanje na slične postupke sopstvene države. Kao što su se njemačka vlada i narod suočili sa svojom odgovornošću za holokaust, mislim da bi Crnogorska država morala da se sjeti svojih dana žutih traka s početka 1992. godine. Tada je crnogorska vlast i policija organizovala lov na bosansko-hercegovačke izbjeglice samo zbog toga što su ti nesretni ljudi bili muslimani, kazao je Radončić agenciji Mina. Radončić je kazao da je lov crnogorske policije na izbjeglice ličio na nacistički lov na Jevreje, navodeći da njihova deportacija paravojnim snagama u Republici Srpskoj ni 14 godina nakon tog događaja nije sankcionisana. On smatra da će tek kada država Crna Gora isplati adekvatna obeštećenja žrtvama i njihovim porodicama i ustanovi dan sjećanja na deportaciju bosansko-hercegovačkih izbjeglica, a vlast napravi spomenik u Herceg Novom gdje se nalazio sabirni centar, biti moguće govoriti o istinskom suočavanju sa prošlošću. Do tada će Crna Gora zatvarati oči i obilježavati tuđi holokaust, zaključio je Radončić. Predstavnik preživjelih žrtava deportacije iz Crne Gore, Sadik Demirović, ocjenjuje da suočavanje s prošlošću na prostoru bivše Jugoslavije neće biti moguće sve dok se zločinci budu skrivali iza nacije kojoj pripadaju. Demirović je agenciji Mina kazao da vjeruje da će pravda djelimično biti zadovoljena u slučaju deportacija iz Crne Gore, ali mrtva usta ne govore i pitanje je šta se podrazumijeva pod zadovoljenjem pravde kada su u pitanju ovakva zlodjela. Čime preživjela žrtva može biti zadovoljna, jednom ili dvije presude, makoliko one visoke bile, sigurno ne, rekao je Demirović. On smatra da je tužba za genocid koju je Hagu podnijela Bosna i Hercegovina i protiv Crne Gore prilika da naredne generacije, ako se sudski utvrdi krivica, plaćaju ratnu odštetu i na taj način postanu svjesne greške.